Pa vrlo jednostavno, što se Hrvatske tiče, Republika Srpska je jasna stvar. Tu mislim da nemamo šta govoriti. Ja jedino što želim reći, tu napomenuti i sjetiti se da gospodin Čović sudjeluje u danu Republike Srpske, države, odnosno entiteta, u kojem danas nema ni jednog Hrvata. I to je politika koju mi slavimo, koju valjda Andrej Plenković sada slavi, koju je on gurao, njegov HDZ. Zašto se proglašavaju pobjednicima? Pa zato što oni jesu pobjednici. Oni ostaju na vlasti. Oni su tu zbog svojih interesa osobnih. Zašto sam rekao prije neki dana tiskovne? Kada sam dao potporu kandidatkinji HDZ-a, odnosno Hrvatskog narodnog sabora, oni su u ovom slučaju za hrvatski narod bili samo manje zlo. Jer ništa se promijeniti u pristupu neće. Hrvatska politika apsolutno ne vidi i nema jasnu politiku prema BiH kad su u pitanju hrvatski nacionalni interesi. Na kraju to ste vidjeli kroz propast Neumskog sporazuma, gdje smo zapravo mi iznevjerili, razočarali svoje saveznike koji rade za nas, temeljem koga je došla ova odluka međunarodnog predstavnika, gdje, iz koje su se zapravo Hrvati izvukli, htjeli pobjeći. I sada to Plenković nakon toliko PIXSELL-a pokušava pokazati kao svoju pobjedu. Pitam ga, je li to ta pobjeda gdje smo slavili s Dodikom Dan Republike Srpske u BiH? I zašto 6 godina ništa po tom pitanju nije napravljeno? Znači, oni slave zato što su na polugama vlasti u BiH, zato što mogu nastaviti isisavati novce, a pri tome, naravno, ako isisavate novce za osobnu korist, slabite nacionalni korpus, slabite broj ljudi, slabite institucije vlasti Hrvata u BiH i zato Hrvatska danas i je tu di je, odnosno hrvatski narod u Bosni i Hercegovini.